Predragi, ono što nam danas Božja riječ želi pomoći, to je da nam otkloni napast u koju mi lako upadamo. A to je da teško razdvajamo grijeh od grešnika. Čovjeku je jako teško mrziti nečiji grijeh, a ne mrziti grešnika. E, evanđelje nam danas beskompromisno ukazuje da je to zlo i da trebamo razlučivati grijeh od grešnika. Dobar je onaj primjer proroka Natana i kralja Davida, kad Bog šalje proroka Natana, jer je David učinio, kralj David izraelski, veliki grijeh, znamo da je ubio čovjeka, namjestio mu smrt, i prorok Natan dolazi kralju Davidu, priča mu priču o grešniku koji je učinio teški grijeh i David planu, tko je taj da ga smaknem, da ga ubijem. Kaže njemu prorok Natan, ti si taj. Ti si taj. Vidite, koji je apsurd nerazlučivanja grijeha i grešnika. Ja sam taj grešnik, svaki je od nas grešnik. E, današnji događaj, današnje evanđelje nam izričito pomaže ovaj antologijski događaj. Susret Isusa sa ženom koja je uhvaćena u činu preljuba. Što se dogodilo? Kaže, u zoru Isus je u hramu, sav je narod hrlio k njemu. I odjedanput su mu doveli ženu zatečenu u preljubu. I samo su je bacili ko krpu, ko zadnji otpad pred njegove noge. I oni mu kažu, farizeji i pismoznanci, kako smo čuli, Mojsije je naredio takve kamenovati. Što ti kažeš na to? To je bila zamka za njega. A ona je jadna, se skupila, jecala, jer ona ide na egzekuciju. U smrt. Jeca, plače. I kaže, Isus se sagne pa stane prstom pisati po tlu. Sveti Jeronim kaže, a gotovo opće je mišljenje, da je Isus pisao njihove grijehe. Tih najglasnijih koji su doveli tu ženu i bacili je njemu pred noge. I pisao je njihove grijehe. Pisao. Ali nije to pomoglo. Nije to pomoglo. I kaže, ali kako su oni i dalje navaljivali, on se uspravi i reče im, tko je od vas bez grijeha, neka prvi na nju baci kamen. Sveto pismo ne donosi kako je Isus ustao. Ja sam siguran da mu je glas bio poput groma i oči njegove su sjevnule oči suca. Dakle, kako su oni dalje navaljivali, on se uspravio i rekao, ali vrlo strogo, tko je od vas bez grijeha, neka prvi baci na nju kamen. I ponovo se kaže, sagnuvši, nastavi pisati po zemlji. I oni su odlazili jedan za drugim, pognute glave. I kaže, Isus se uspravi i reče joj, ženo, gdje su oni? Zar te nitko ne osudi? Nitko, Gospodine. Reče joj Isus, ni ja te ne osuđujem, idi i od sada nemoj više griješiti. Što je važno nama znati? Iz ovoga je jako važno znati kako se Bog odnosi prema grešniku. Bog je prema grešniku pun ljubavi, dobrote i milosrđa. Isus je sigurno njoj skvrčenoj, koja je njemu odgovarala između dva jecaja, koja je prepadnuta, nju čeka kamenovanje. Egzekucija samo tik do. Samo što nije, joj se počelo prosipat meso i krv u kamenovanju. I kako je njoj Isus prišao? Tiho, nježno. Ženo, sami smo, pogledaj me. Nakon što je se s njima obračunao, on je nježno njoj pristupio. Nitko tu nije bio. Zamislite kako ovo lijepo podsjeća na sakramenat ispovijedi. Čovjek i Bog
Nitko. Bog i čovjek. I drugi čovjek, svećenik, koji je pod najoštrijom mogućom zakletvom da to bude između čovjeka i Boga. Kako Bog pristupa nama? Ženo, sami smo, pogledaj me. Kad su ostali sami. Ženo, poslušaj me, pogledaj me. Tiho, samilosno, ozbiljno, a oči su mu pune izraza opraštanja i suza i ohrabrenja za tu jadnu ženu. Bog, predragi, ne odobrava grijeh. Grijeh je najveće zlo. Što je grijeh, treba pogledati na križ. Grijeh je poslao Boga na križ. Grijeh je donio nama smrt i nesreću. Grijeh kao takav. Kaže katekizam, smrtni grijeh u nama razara ljubav, lišava nas posvećujuće milosti i ako se za njega ne pokajemo, vodi nas ravno u vječnu smrt u paklu. Kako bi Bog to odobrio? On nju i upozorava, ni ja te ne osuđujem, idi i od sada više nemoj griješiti. Ali vidite kako Bog razlučuje grijeh i čovjeka. S druge strane, čovjek je vrlo nemilosrdan prema grešniku. Bog je vidio kod njih i pomanjkanje ljubavi, i pomanjkanje dosljednosti, iskrenosti. Dakle, oni, iako su slabi, iako svaki čovjek ima iskustvo svojih granica, ranjenosti, nitko od nas ne postoji da nema iskustvo grijeha. Nitko. Svaki čovjek ima iskustvo grijeha, svoje ranjenosti, bijede. Ali ni to njih nije potaknulo da imaju milosrđe. Ili svijet u kojem živimo, koji negira uopće postojanje grijeha, koji je vrlo tolerantan prema grijehu, ali vrlo spreman, bez poštivanja presumpcije nevinosti, unaprijed osuditi čovjeka. Vidimo što se u javnosti uvijek događa. Čim je netko optužen, već ga se tretira kao krivog. Ne mora se dokazati krivnja, nego čovjek dođe u situaciju da mora dokazivati nevinost. Ne poštiva se presumpcija nevinosti, tako zvana. Da je čovjek nevin dok se ne dokaže suprotno. Čuli smo iz Starog Zavjeta kako se to poštiva. Međutim, suvremeni čovjek negira grijeh, ali tako histerično i krvožedno nastupa prema čovjeku. Pogotovo velimo danas u ovo naše vrijeme. Kaže katekizam, stvarnost grijeha u punini se razjašnjava samo u svjetlu božanske objave. Naravno, ako makneš Boga i njegovo svjetlo i njegovu objavu, ostaješ u vakumu gdje ne razumiješ grijeh, ali vidiš zlo. Pa ideš na čovjeka umjesto na grijeh. Ideš na grešnika umjesto na grijeh. Tako i u ovom slučaju, dakle, vidi se pomanjkanje ljubavi i iskrenosti i dobrote kod ovih ljudi. Osim toga, radi se o himbi, o dvoličnosti. Ovi ljudi koji su doveli ovu grešnicu imaju mnoge grijehe. Isus je mogao pisati koliko god hoćete, 2 dana. Većina od ovih koji su je doveli prije svega su imali upravo grijeh preljuba. Jer grijeh preljuba nije samo na djelu, nego i u srcu. Bog kaže kad neko s požudom pogleda tuđu ženu, već je se griješi u srcu. Dakle, preljubnik je ne samo onaj koji je učinio na djelu preljub, nego i onaj koji je poželio preljub u srcu. I oni su prije svega preljubnici, ali dvolični. Puni su toga grijeha, a drugoga su doveli kamenovati. Himbeni, puni su toga grijeha, a drugoga kamenuju. Jer pohota je kako onome koji griješi, tako i onome koji želi griješiti. Nije dovoljno ne učiniti zlo, nego je potrebno i ne željeti učiniti. I zaključimo, koliko netko ima više ljubavi, koliko ima više dobrote, to je manje spreman osuditi čovjeka. Vidite, Isus je 3 puta svet. Bog, sveti. Jedini je on imao nekakvo, ajmo reći, moralno pravo da začepi nos. Ma ni u snu. U ovom slučaju pun je milosrđa i ljubavi, beskrajno nježan prema čovjeku.
Tako da, koliko je god netko puniji ljubavi, ponizniji, kreposniji, bolji, on je milostiviji prema grešnicima. Ne popusti prema grijehu. Ne da opravda grijeh. Nije to ništa. Čuli ste, Isus nije rekao, ma dobro, nije to ništa. Nije to tako strašno. Nije ni rekao, nije ona to ni učinila. Pa da sa neistinom pokušati to ispraviti. Ne. Rekao je, nemoj to učiniti. Niko nije to dovodio u pitanje, jer su je uhvatili na djelu. Nego je rekao, nemoj to više raditi. Da ti se i gore nešto ne dogodi. Drugi ćeš put umrijeti. Možeš umrijeti i fizički i vječno. Bog ne opravdava grijeh. Ali koliko god bio netko grešan, prema njemu se pozvani smo svi uvijek se ponašati s poštovanjem i s ljubavlju. Ne postupati okrutno prema njemu kako Bog postupa s nama u ispovjedi. Miče i znatiželjne poglede, zabranjuje bilo kakvu znatiželju, da se čovjeka ne bi ponizilo. Dakle, on je kod ove grešnice doveo situaciju da su ostali samo njih dvoje. Nitko nije bio, ni apostoli, da je ne bi ponizio. Da bi je ohrabrio, da bi joj iskazao ljubav, da ne bi bila ponižena ni ljudskim pogledima. Evo, to je naš Bog. Kaže sveti Ambrozije, biskup, kako se može osuditi drugoga čovjeka za nešto što je u meni? Kaže on da je to način da još više osudimo sami sebe. I to zaista je tako. Ako mi hoćemo pooštriti Božji sud prema sebi, samo sudimo druge. Kaže on, zar još više ne osuđuje sama sebe onaj koji na drugome osuđuje ono što sam čini? Mi time samo zapravo pogoršavamo vlastiti položaj pred Bogom na sudu Božijem. Kao što smo malo prije zorno čuli. Zato molim vas, danas ponesimo ovaj antologijski događaj nam govori nikad nemojmo suditi. Pa se ne bojimo Božijeg suda. Kako možeš suditi lopova ako si sam lopov? Kako možeš suditi preljubnika ako si sam preljubnik? Kako možeš suditi grešnika ako si sam grešnik? Vidi se da sud nije za čovjeka. Sud je pridržan za Boga. Zato molimo Gospodina da to nikad ne činimo i toga se jako bojimo i budimo obazrivi kako nas Bog poziva. Uvijek s poštovanjem i s ljubavlju odnosimo se prema bilo kojem čovjeku, grešniku. Nijed koga nisam bolji. Ako ne činim što ti činiš, po milosti to se događa. Ne po mojoj dobroti i ne zato što sam dobričina. I zaključit ću sa riječima svetog Jakova u Svetom pismu. Ne ogovarajte, braćo, jedni druge. Tko ogovara ili sudi brata svoga, ogovara i sudi zakon. A sudiš li zakon? Nisi vršitelj, nego sudac zakona. A jedan je zakonodavac i sudac. Onaj koji može spasiti i pogubiti. A tko si ti da sudiš bližnjega? Amen.